Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav. Pratite emisiju Zgodnjeg grada. U goste mi je ovog puta došao novo izabrani gradski zastupnik iz stranke Naprijed Hrvatska, zapravo Progresivnog saveza, gospodin Renato Petek, koji je u Skupštini na ove tri sjednice, zapravo dvije radne sjednice, zaista aktivan. Gospodine Petek, dobro nam došli na Mrežu TV i hvala što ste se odazvali mom pozivu. Hvala lijepa i naravno odazivat ću se i u buduće i zahvaljujem na ovoj prigodi. Evo, novo izabrani ste gradski zastupnik, građani vas tek trebaju upoznati. Kazali ste da ćete, zapravo prisegnuli ste da ćete raditi na dobrobit građana grada Zagreba, pa koji vam je plan u ove 4 godine? Tako je. Dakle, ja sam izabran na listi SDP-a koju je vodila Anka Mrak-Taritaš, dakle nekoliko stranaka gdje je bilo izabrano ukupno 13 zastupnika. Sada sam dio kluba SDP-a HSS-a i dakle, rekli ste i sami, član stranke Naprijed Hrvatska. Ja sam postavio nekoliko prioriteta. Sagledavajući situaciju kako je posložena većina i broj nas u oporbi, dakle odlučio sam, a i s obzirom na članstva u odborima u kojima djelujem, djelovati i staviti fokus na nekoliko tema. Naravno, pratit ću sva događanja i kao i do sada aktivno sudjelovati svuda gdje mogu i smatram da i želim doprinijeti nekoj temi, nekoj točci. No evo, za početak prvo je kvaliteta života u gradu, druga tema su ljudska i manjinska prava i treća tema je kultura s naglaskom na međunarodnu kulturu. Evo, znači, budemo pričali o sve tri teme. Kvaliteta života Zagrepčana i kultura. Kao član odbora za zapravo gradske koordinacije za ljudska prava, osvrnuli ste se za početak na provedbu natječaja Luka Ric nije hrabrost, je li tako? Tako. Nasilje nije hrabrost. Imamo prilog o tome, pa predlažemo za početak da pogledamo o tome prilog, pa ćemo onda diskutirati malo više. Može. Gradski zastupnik Petek osvrnuo se na teme kao što su natječaj Luka Ric, kvalitetu života građana u Zagrebu, strategija razvoja grada Zagreba i osvrt na dosadašnji rad Gradske skupštine. Komentirao je natječaj Luka Ric, nasilje nije hrabrost. Nije mu kaže jasno zašto se na natječaj prijavile samo dvije škole. Od 30.000 djece u gradu Zagrebu koji pohađaju 108 osnovnih škola, i raspoređeni su, dakle, kao što natječaj govori, između 5. i 8. razreda. Pa se pitam zbog čega je to tako. Ima li u ovom gradu hrabre djece i hrabrih ljudi? Smatra da nasilja među djecom ima sve više, te ga svakako treba spriječiti. Tako da ću se angažirati dodatno kako bi se više pričalo o toj temi u javnosti i kako bi se sami ravnatelji angažirali i pronašli djecu u svojoj školi, u svojim sredinama, koja se bave ovim temama. Imamo tu strašnu priču Luku Rica koja je potakla Gradsku skupštinu grada Zagreba da raspisuje ovaj natječaj. I stoga mi je žao što se evo, ove godine prijavilo samo 2 djece od osnovnih škola. Jedne godine čak natječaj bio poništen i ponovno raspisan jer se nije prijavilo niti 1 dijete u ovom gradu. To me pomalo zabrinjava. Osim što ga zabrinjava prijava učenika na natječaj, još ga više zabrinjava kvaliteta života građana u Zagrebu. Vjerujem da svatko u ovom gradu želi živjeti dostojanstveno, želi živjeti prema svim, dakle, pravilima i mogućnostima koje mu osigurava metropola, glavni grad Republike Hrvatske. Želi uživati sva prava i usluge, jer i sami znate da plaćamo najveći prirez koji je dozvoljen zakonom u Republici Hrvatskoj. Iz tog je razloga na protekloj sjednici iskoristio aktualni sat kako bi gradonačelniku postavio 2 pitanja. Prvi je takav primjer bio uklanjanje azbestnih ploča sa škola i vrtića. Drugi primjer koji sam postavio pitanje gradonačelniku je bilo postavljanje bazne stanice Hrvatskog Telekoma na Jarunu u ulici Bernarda Vukasa 5 do 15. Petek smatra kako su građani Zagreba nezadovoljni jer se njihovi uvjeti ne ispunjavaju. Grad koji će ponuditi svojim građanima da kada im se obeća učiniti nešto da se onda to i učini. Poznato je kako sjednice Gradske skupštine znaju potrajati do kasnih večernjih sati, pa Petek predlaže druge opcije. Svi znate da je teško pratiti i kamoli ozbiljno sudjelovati nakon 10-12 sati zasjedanja i pretpostavljam da će se na predsjedništvu skupštine raspravljati o tome da li da se, kao što je ovog puta bilo, dakle sjednica podijeli u 2 dana ili
čak je, mislim, bolji čak prijedlog da se oko strateških dokumenata i važnih odluka naprave tematske sjednice. Treba vidjeti hoće li navedeni prijedlozi zastupnika biti razmotreni, a na kraju i prihvaćeni. Da, treba vidjeti hoće li biti razmotreni i hoće li biti prihvaćeni. Kad kažete da kvaliteta života u gradu baš nije na razini, rekla bi obećanje ludom radovanje ponekad zna biti, ali ajmo od početka vezano za Luku Rica i nagradu Nasilje nije hrabrost. To je jedna tužna priča i vi ste od toga zapravo vidjeli da se škole ne prijavljuju koliko bi se trebali prijavljivati. Tako je. Do sada nisam pratio tu temu kao građanin. Dakle, sad, kao zastupnik i onaj koji je član odbora koji prati provedbu tog natječaja, zainteresiran sam da se prijavi što više djece. Ne sumnjam da postoje takva djeca. Djeca koja u nekom trenutku zaštite nekog slabijeg od sebe. Jasne. Djeca koja prepoznaju što je verbalno nasilje, fizičko nasilje, koja prepoznaju i ono ekonomsko nasilje. Mi kao djeca smo nekad znali doživjeti da nam netko kaže hoćeš kupiti ciglu. Ne? Dakle, to je bilo ono žicanje novaca, da tako kažem. I to je određena vrsta nasilja također. Želio bih potaknuti, sad će biti ponovno raspisana natječaj, mi ćemo razmatrati te tekstove. Mene zanima kako će izgledati taj tekst. Mene zanima kakva je provedba, jer nije dovoljno, očito nije dovoljno, samo objaviti u nekim, dakle, novinama oglas natječaja, uputiti pismo svim školama, jer se do sada je praksa pokazala ne događa puno toga. Dakle, iako dakle, svaki natječaj mora imati određen period u kojem se vi možete prijaviti, smatram da ako se tiskaju plakati, ako se ode do škola, do ravnatelja, koji onda to trebaju prenijeti učiteljima, da mi možemo pronaći djecu jer ona sigurno postoje. Osim toga, možemo ih i potaknuti da rade likovne radove ili neke radionice na tu temu, jer nasilje među vršnjacima je jedna užasno važna tema koja će utjecati na razvoj svakog djeteta. I ako mi to ne naglašavamo dovoljno, onda će nasilje poslije kada oni odrastu, ili mi kada odrastemo, dakle će se samo razvijati. Mi možemo prevenirati upravo dok su djeca u osnovnoj školi, pa čak i u vrtiću. Da, kažu da od osnovne škole kreće najviše, ali da je najviše nasilja među srednjoškolcima. Bullying je zaista postao sve više raširen u školama. Pa kako ga spriječiti, evo, i na ovaj način da se dođe u škole, da se napravi možda neko predavanje? Tako je. Ja sam pratio rad Ureda za obrazovanje koji financira takve aktivnosti i to mi je drago vidjeti i takve stvari podržavam. No smatram, a i to ću dati kao amandman na proračunu, da se sredstva za tu aktivnost povećaju. Dakle, sami ste rekli, nagrada je raspisana zbog tog tragičnog slučaja, no mi nismo iskoristili tu prigodu da tu temu istaknemo i da senzibiliziramo roditelje, učitelje i javnost i djecu općenito. I učenike, da. Na tu temu. Dakle, da im ukažemo da je to izuzetno važno. I škole su, dakle, dobile certifikat, da tako kažem, nultna stopa tolerancije u tom objektu. No, da li se to provodi, da li se to prati i da li mi radimo na tome, to je nešto što ću ja sa zanimanjem pratiti i dalje. Znači, ići ćete istraživati zapravo tko prati, je li ta škola ima nultu stopu tolerancije. Tako je. Da. Ali želim afirmativno djelovati u ovom smislu i angažirati se, jer sam osobno na neki način se osjećam ponekad manjincem, nekim lidlićem ili nešto slično. Pa i prepoznao sam se u više navrata kao osoba koja je bila u manjini u nekoj situaciji. I stoga želim pomoći drugima kada se nađu na koji način možda reagirati. Dakle, potaknuti ih na hrabrost u tom trenu, pogotovo djecu. Da prijave nasilje. Da. Tako je. Da prijave nasilje, da im, ne znam, a kada im kolege, djeca, kažu joj nemoj prijaviti učiteljici ili nešto slično, da oni imaju odlučnost, da oni imaju znanje, da čuju od roditelja, od nastavnika, da u tom trenutku trebaju reagirati kako bi se neko nasilje spriječilo i zaustavilo. Na kraju poboljšati život tom učeniku, tom djetetu za kasnije. Jel to zaista ostavlja trag na čovjeka? Apsolutno. Dakle, oni će biti traumatizirani. To će se poslije možda reflektirati na njihov odgoj, njihove djece u budućnosti, odnosno na stavove među ljudima.
Kazali ste osim toga da želite kvalitetniji život građana u Zagrebu. Upozorili ste na azbestne ploče. Azbestne ploče koje su u EU zabranjene 2005. godine, u Hrvatskoj su zabranjene 2006. godine. Tako je. Međutim, upozorili ste da na gradskim ustanovama još postoje azbestne ploče. Gdje točno i kako to riješiti? Tako je, dakle, tu postoji plan na koji način to riješiti, no ja smatram da je trebalo već biti to i učinjeno ranije. Naime, proučio sam ove godine što je i kada gradski ured planirao i u kojoj mjeri izvršiti taj plan. Stoga sam zabrinut jer sam naišao, dakle, u proračunu realizacije Gradskog ureda za obrazovanje da je u prvih 6 mjeseci pod tom stavkom, dakle usluge tekućeg investicijskog održavanja, utrošeno 87,25% novca. A što se vrtića tiče, 76,37%. Ja sam dobio popis ustanova koje su trebale biti, dakle, pokrivene nekim drugim krovom, jel? Ili gdje azbest trebao biti maknut iz možda zidova ili čak fasada koje se nalaze. I tu je konkretan bio plan da se od 10 vrtića u 4 zamijeni krov, odnosno da se uklone azbestne ploče, a ostalih 6 vrtića će biti urušeno i na tim mjestima će biti izgrađeni novi objekti prema svim modernim standardima. Do kraja godine, evo? Tako je. Onda od 11 osnovnih škola da će u 10 osnovnih škola to biti riješeno. Od 4 srednje škole koje su pod nadležnošću grada Zagreba da će u 2 biti. I ono što je zanimljivo, od 10 domova zdravlja da će ih 5, dakle, biti obuhvaćeno ovim planom. No, naime, to se nije odvijalo. Ja sam tijekom ljeta, dakle, prateći na neki način upute struke kao laik, bilo je rečeno tamo gdje se nalazi puno ljudi, u objektima gdje se nalaze djeca, to je najbolje raditi tijekom praznika kada djece tamo nema. Jer naime, azbest je upravo najopasniji u trenutku kada se on lomi i kada se, dakle, skida. One čestice, dakle, lete. Komunicirao sam i s nekoliko stručnjaka vezano uz tu temu. Dakle, problem je u tome ne samo što je to zabranjeno, nego što je rok tih ploča iste kao prije 20 ili 15 godina. One pod utjecajem vremena, sunca, kiše, temperaturnih razlika pucaju. I to znaju mnogi naši sugrađani jer takve ploče možda imaju na vikendicama ili garažama. I vidite koliko je tih ploča popucalo. Kada su one puknute, kada nastaje rupa ili pukotina, onda, dakle, dolazi do mogućnosti da te čestice dođu direktno nekome u pluća ko se nalazi možda u blizini. I za zdravlje je to opasno. Tako je. Recimo, konkretno su u najgoroj situaciji je srednja škola, poštanska i telekomunikacijska škola. Dakle, u centru Zagreba, da. Tako je. A što se vrtića tiče, evo, istaknuo bi onaj u Prečkom koji se planira urušiti, dakle, objekti, izgraditi novi, i Ivane Brlić Mažuranić u Dubravi, gdje je krov vrlo nizak, a ispod toga, dakle, postoji mogućnost da borave djeca. I hoće li se to napraviti do kraja godine? Ja ću to intenzivno pratiti. Evo, obavještavat ću javnost o tome, jer to je jedna od tema gdje mi vidimo, dakle, da li gradska vlast izvršava svoje obećanja. I gdje ide gradski novac? Tu je određen novac. Pripremljen je budžet za to. Dakle, neće biti isprike da se to ne izvrši. Iako, kažem, to se trebalo već učiniti prije, jer to nisu toliko veliki iznosi koliko su utrošeni na neke druge projekte u ovome gradu. Dakle, zaključujem da zdravlje možda, a u ovom slučaju, izgleda da nije prioritet. A smatram da bi trebalo biti i da je to utječe na kvalitetu života. Vidjet ćemo, još nešto manje od 3 mjeseca ostalo je do kraja godine, da. Pa možda se nešto i dogodi po tom pitanju. Ja se nadam. Da budemo svi skupa sretni. Osim toga, kazali ste da je i kršenje ljudskih prava kada ljudi ne dobivaju plaću, znači moraju imati pravo na plaću, pravo na rad, pravo na društvo bez korupcije. I spomenuli ste da je javna nabava mjesto na kojem se može razvijati korupcija. Da, ja sam tu citirao
Konkretno izvještaju Europske komisije, koja je, što se Hrvatske tiče, detektirala javnu nabavu kao mjesto gdje je zapravo možda najlakše doći u situaciju naprosto da se dogodi korupcija. Stoga ću sa zanimanjem pratiti sva izvješća koja mi to dobivamo kao zastupnici. Postavljat ću i dodatna pitanja i tražit ću za ono što mi je interesantno, dakle i ono do razine 7 ako treba, jel, u knjigovodstvenim izvještajima, financijskim izvještajima, da bi se stvarno moglo vidjeti, jer smatram da je to dužnost gradskog zastupnika. Dakle, prvo zastupati građane u ovakvim problemima, kao što je azbest, a s druge strane pratiti rad gradske uprave, ukazivati na nedostatke i davati konkretne prijedloge. Također. Također ste na aktualcu postavili pitanje vezano za baznu stanicu jednog teleoperatera na Jarunu. Pretpostavljam da su vam se isto građani javili sa tom problematikom. Da, dobio sam danas upravo odgovor gradonačelnika, pošto je to bilo javno postavljeno pitanje. Dakle, gradski uredi su se očitovali vezano uz to. Ja mogu zaključiti da je došlo do kršenja GUP-a, jer točno stoji, striktno je određeno da bazne stanice i one samostojeće stanice na stupovima ne mogu biti u zoni vrtića i škola. Ova se nalazi 150 metara od škole Ivan Meštrović i dječjeg vrtića Jarun. Osim toga, nalazi se na zgradi i nije postavljeno također prema pravilima koji su definirani GUP-om. Mi ćemo sada ići, dobit ćemo uskoro materijale o izmjenama GUP-a, završena je javna rasprava. Posebno ću pogledati i možda staviti amandman, što su već predlagali neki građani, da se dodatno zaštiti zdravlje građana vezano uz ta zračenja. Naime, ono što se dogodilo je da je i Svjetska zdravstvena organizacija promijenila kategorizaciju te vrste zračenja. Tako da je ona potencijalno kancerogena. Dakle, svi mi koristimo danas mobitele. Da. Ja nisam protiv razvoja tehnologije. Jasno, da. Ali u skladu sa pravilima i sa zakonom. A mi ćemo se truditi kao zastupnici da se zdravlje djece, zdravlje ljudi što više zaštiti. I da se stavi na prvo mjesto, jer ipak zdravlje je najvažnije. Dobro, kazali ste i da postoji propust vodoopskrbnog sustava, zapravo da se 18% vode izgubi dok ne dođe do krajnjeg korisnika. A voda je bogatstvo i Hrvatska je srećom puna vode, mnogi je nemaju, a i Zagreb plaća zapravo dobru cijenu za vodu. Da, to je također jedna od usluga za koje smatram da bi trebala biti prioritetno riješena. Mi imamo za sada dovoljno vode, kao što ste i sami rekli, ali očito ne brinemo dovoljno pažnjivo o tome. O tome. Prije nekoliko godina se pričalo da je gubitak vodoopskrbnog sustava 50% do trenutka, dakle, dolaska vode do svih korisnika. Ja sam postavio pitanje direktno na vodoopskrbu. Oni su mi objasnili da prema novoj metodologiji je to sada 18%. Koliko god bilo. Je to je strašan gubitak zapravo tog izuzetno bitnog i važnog energenta i nešto što nam je presudno važno za život. Dakle, iz ovoga vidite da i ono što sam govorio na početku, gradska vlast prema onome što mi kao građani dajemo i punimo budžet grada, naprosto mora osigurati visoku kvalitetu života u ovom gradu. I stoga su mi ovakve teme izuzetno bitne. Ja možda nemam za sve odgovor ili konkretan prijedlog. Ali ćete tražiti, jel da? Ili ću tražiti to, ili ću tražiti da oni izvrše, jer oni su vode urede. Jasne. Koji su nadležni za pojedina pitanja i naprosto je njihov posao da riješe problem koji muče građane ili mene kao zastupnika. Ipak Zagreb je hrvatska metropola i građani Zagreba plaćaju najveći prirez u Hrvatskoj. Tako je. Da, mi plaćamo najveći prirez, a evo, ne možemo se podičiti, na primjer, jednosmjenskom nastavom u školama. Čini mi se da smo vidjeli, da sam vidio u izvješću da je samo 30% škola. Ima provedenu jednosmjensku nastavu. Također, pitanje dodatnog boravka u školi.
produženog boravka nije riješeno. U nekim školama je to samo 2 godine, prve 2 godine školovanja, u nekima 3, a tek ne znam u koliko postotku, to ću se raspitati, je 4 godine. Uh-huh. Što je mnogim roditeljima također važno, da bi mogli funkcionirati, raditi i obavljati svoje druge obaveze, a s druge strane da znaju da su im djeca zbrinuta. Jasno, govorilo se i za vrtiće da će biti predložen druga smjena, čak i noćna smjena, ali o tome se više ništa ne priča. Kakvog ste vi stava po tom pitanju? Pa evo, što se tiče vrtića, proučavao sam pitanje kvalitete hrane. Dakle, prehrane u vrtićima. Tu je došlo do onog pomaka nakon što su prošle godine reagirali i učiteljice i roditelji. Uh-huh. Dakle, trenutno je iznos koji se troši na djecu između 13 i 15 kuna dnevno. Za obrok. Mm-hmm. Za obroke. Za obroke, mm-hmm. Dakle, tijekom jednog dana. To je neki prosjek. No, ja sam naišao na jednu drugu stavku. Naišao sam na stavku da je gradonačelnik grada Zagreba tijekom prvih 9 mjeseci crkvi i crkvenim organizacijama dodijelio preko 13 milijuna kuna iznad bilo kakvih natječaja za potrebe održavanja crkava, objekta i tih ustanova. Ja se slažem da su neka od njih kulturna dobra i da je to potrebno činiti, ali ako mi to činimo na ovaj način, ja ne kažem da je to nezakonito, ali bez, dakle, provedbe natječaja, bez da je to bilo uvršteno u financijski plan, onda se mogu pitati zašto 13 milijuna kuna nije, na primjer, dato Uredu za obrazovanje, pa da se poveća kvaliteta brige za djecu ili da se ta prehrana još poboljša. Jer je to otprilike iznos koji se troši za prehranu je 60 milijuna. Uh-huh. Ovih 13 milijuna bi dobro došlo, na primjer, da se prehrana još dodatno obogati, da bude još kvalitetnija nego što je. Iako ona nije loša, naravno. Uh-huh. Jer je Zagreb pazio na to i u odnosu na neke druge gradove mi imamo tu situaciju prilično riješenu. Da, ili da se možda tih 13 milijuna kuna raspodijelilo. Dio tako za crkveno, je. Dio za, evo, kao što kažem, nemam ništa protiv i sigurno da postoji potreba. Ali na ovaj način djelovati, jedino mogu zaključiti da postoji novac. Mm-hmm. Ali evo, trudit ćemo se svi da se on možda distribuira na drugačiji način prema prioritetima građana, onim što oni smatraju da je važno. Mm-hmm. Usvojena je strategija Grada Zagreba do 2020. godine. Dugo je trajala rasprava. Međutim, vi ste upozorili na prometne probleme, upozorili ste na još jedan problem koji ste kazali da je neoprostiv, pa možete li vi objasniti o čemu se konkretno radi? Hvala vam na tome. Da, dakle, ja sam komunicirao i s nekim ljudima koji su radili na strategiji i postavio sam to jedno pitanje. Radi se o tome da će Hrvatska predsjedati Evropskom unijom od 1. siječnja, dakle, do trenutka kada se zapravo ispunjava ova strategija Grada Zagreba. Mm-hmm. Mi iz te strategije ne možemo iščitati niti tu činjenicu da će, dakle, kamere Europe biti uperene tih 6 mjeseci u Republiku Hrvatsku i u glavni grad, dakle Zagreb. Mm-hmm. Mi iz te strategije ne možemo vidjeti na koji način će biti riješena infrastruktura što se tiče prometa. Mm-hmm. Mi za sada ne vidimo da su određeni prioriteti za gradnju strategijski važnih objekata poredani u skladu sa tom činjenicom da će Europska komisija, dakle, željeti iznajmiti određene prostore gdje će se odvijati ti mitinzi, ti sastanci u Zagrebu. Dakle, mi moramo samo ponuditi uvjete, oni će platiti za to. I stoga sam konkretno pitao, postao je plan i još uvijek postoji da se izgradi kongresni centar. S obzirom na ovu činjenicu, da li bi kongresni centar možda trebao biti na nekoj stepenici više što se prioriteta tiče, mm-hmm. jer nam je važan za provedbu ovog projekta koji je jako, jako važan za Republiku Hrvatsku, gdje ćemo se mi predstaviti, gdje će dolaziti tisuće i tisuće dužnosnika iz cijele Europe kroz tih 6 mjeseci, gdje će biti održano preko 1000 sastanaka različitih delegacija, sastanci ministara itd. Vi možda gledate previše unaprijed, bi vam možda neko rekao, ali dobro je. To je još 3 godine, zapravo 2,5 godine do te 2020. Ali drago mi je da mislite dosta unaprijed. Došli smo do kraja emisije. Hvala lijepo. Nismo uspjeli niti o otpadu. Vjerujem da će biti prilike. Vidim da ste vi jedan od gradskih zastupnika koji će slušati probleme građana, koji će na njih upozoravati. Ja ću se truditi i pozivam sve da se jave ukoliko imaju bilo koji problem ili prijedlog.
Hvala vam puno što ste došli na Mrežu TV i što smo se upoznali. Hvala lijepa. Poštovani gledatelji, pratili ste još jednu emisiju Zgodnjeg grada. Bio je novo izabrani gradski zastupnik Renato Petek. Viđat ćete ga u Gradskoj skupštini i naravno na našim prijenosima sjednice Gradskih skupština. Do idućeg susreta, lijep vam pozdrav.